A nema veze s tobom, ovo sad. Znam. Treba za to, lično s tobom ne mogu biti. Ja moram dva kada se jedno tako. Bro, moramo za policiju. Ana, šta je za policiju? Idemo u prvu policijsku. Idemo u prvu policijsku. Pa može nas tamo primiti ako nema? Da, ne. Volio bi da me odgovore neke osobe na to pitanje. Na policiju. Policija je dala uputu da ne dolazi na mjesto ustanove, nego da trebamo otići u prvu policijsku postaju. I da trebamo prijaviti to tamo, s tim da ćemo mi ovdje potpisati jednu izjavu sa dva svjedoka da smo došli na svoj posao, ali da nismo bili pušteni na radno mjesto od osobe koja nije ovlaštena, znači od ravnateljice, i da zapravo se da imamo svjedoke da nismo izostali s posla, nego da smo se prijavili na radnom mjestu, ali nam se ne da da radimo. Osobno nemam ništa protiv testiranja. Testirao sam se i tamo gdje je to potrebno. Međutim, želim se solidarizirati sa kolegama jer dijelim njihovo mišljenje da ovakav način primjene ovih potvrda diskriminira ljude i s druge strane neće spriječiti širenje zaraze, neće suzbiti epidemiju, nego će samo proširiti diskriminaciju, segregaciju onih koji su necijepljeni. Dakle, ovo je neka vrsta, rekao bih, pritiska na cijepljenje, da se što više ljudi cijepi, a vidimo da cijepljenje nema za posljedicu smanjivanja ni broja zaraženih, ni hospitaliziranih, nego da zapravo ista stvar događa se kod cijepljenih i kod necijepljenih. Ja sam ovdje kolega, ujedno i političar i predsjednik županijske skupštine i želim izraziti stvarno svoj prosvjed protiv ovakvih odluka stožera. Pozivam vladu, apel dajem vladi da povuče ove mjere, da dopusti ljudima, građanima da se koriste javnim službama slobodno, bez ovakvih diskriminirajućih. Ljudi bok! Bok!